Poštovani i uvijek poštovanije i draže, dobra vam večer i dobrodošli u novo izdanje emisije Presjek. Naša večerašnja gošća, bivša je predsjednica Povjerenstva za odlučivanje o sukobu interesa, danas odvjetnica, a već sutra, kako stvari stoje, političarka. Čast mi je zadovoljstvo u studiju kanala RI i emisije Presjek pozdraviti uvaženu gošću, gospođu Daliju Orešković. Dobra večer i dobrodošli. Dobro večer vama i gledateljima. I hvala vam što ste podnijeli žrtvu s temperaturom iz Zagreba. Hvala vam. Ukazali ste nam čast. Imamo o čemu pričati, nažalost. U Hrvatskoj se ima o čemu pričati, ali ponajviše o onim ružnim stvarima. Međutim, ajmo jednu stvar razriješiti odmah na početku. Jeste li ozbiljno najavili vlastiti politički angažman? Ja vas nazvah sutra političarkom. Jesam li u pravu? Ako sutra mislim biti političarkom, to znači da to moram postati već danas. Da, bila sam izrazito ozbiljna. Što to znači? Osnivate li vlastitu političku stranku? Kojoj političkoj opciji pripadate? Dajte malo, predstavite političarku Daliju Orešković. Da, zapravo moram reći da je sve krenulo od jedne ideje, od osjećaja zapravo nemoći, očaja, gledajući stanje u kojem se naša država nalazi danas. I društvo koje u svakom mogućem smislu tone. Onog trena kad sam zapravo rekla da, bavit ću se politikom, bio je trenutak kad sam rekla meni je dosta. Ja ovo više ne mogu promatrati na način da sam samo pasivna. Osjećam osobnu odgovornost koja onda mora prerasti u jednu društvenu. Kada ste me pitali kome ja pripadam, ovog trena ne pripadam nikome. Pripadam onoj, nadam se, kritičnoj masi koja će reći vrijeme da pokrenemo neke promjene. Ovog trena tu neku novu političku opciju tek stvaram. Okupljam ljude oko sebe koji razmišljaju slično. Cilj su sljedeći parlamentarni izbori, makad oni bili, ili? Cilj su sljedeći parlamentarni izbori, jer se jedino kroz parlamentarnu većinu u Hrvatskom saboru može formirati vlada koja onda može unijeti i promjene. Je li ona kritična točka koja je prevagnula da krenete u politički angažman, onaj ružni način na koji su vas po svaku cijenu morali maknuti u parlamentu s mjesta predsjednice povjerenstva, da biste na kraju vi, u oči drugog kruga, rekli ne žele više sudjelovati u tome. Jeste li tada donijeli odluku da ćete se politički angažirati? Ne, ni blizu. Ne. Zapravo se taj rasplet događaja vezano za izbor povjerenstva na neki način mogao i naslučivati. Pa sam ja na to bila spremna. To mi je bila jedna od opcija za koju sam imala pripremljen plan i strategiju što ću sama sa sobom i sa svojim životom dalje. Mm-hmm. Dakle, jedan plan djelovanja je bio ukoliko kojim slučajem dobijem drugi mandat, mada bi mi bilo jasno da je to više zbog pritiska javnog mnijenja, a ne zato što tadašnja, odnosno još uvijek ista politička opcija želi takvu osobu na čelu institucije kao što je povjerenstvo. A drugi plan je bio ukoliko do toga ne dođe, dakle, posvećujem se svom sadašnjem, a i prijašnjem poslu, svom odvjetničkom uredu i nekakvim svojim drugim planovima u mojoj osobnoj karijeri. Međutim, način na koji se odvio izbor, a to je da su članovi povjerenstva izabrani, no ujedno ne i predsjednik povjerenstva, moja reakcija na takvu situaciju zapravo je potaknula jednu lančanu reakciju koju nitko nije mogao predvidjeti. Pa je ta reakcija dovela do toga da sam kontinuirano prisutna u medijima. Mm-hmm. Komentirajući, analizirajući, dajući svoje opaske, primjedbe. Sve je to na neki način, tada toga nisam bila svjesna, ali stvaralo je određena očekivanja jednog dijela naše javnosti, građana. Njihovu želju da zapravo se aktiviram i na malo konkretniji način. Ja sam to odbijala. Ja sam rekla da javnoj sceni želim pridonijeti kao stručnjak, kao ekspert, kao pravnik, kao netko ko se zalaže da uistinu uspostavimo vladavinu prava u punom smislu te riječi, a to znači da je pravo jednako prema svima, da je pravda učinkovita, da je naravno dostupna. O tome ćemo posebno. O tome ćemo posebno. Ali to ne ide tako. Zapravo, način na koji su u Hrvatskoj obezvrijeđene institucije zahtjeva taj pravni angažman na jedan drugačiji način, dakle kroz političku arenu. A svjedočimo svaki dan upravo o obezvrijeđivanju hrvatskih institucija. Gospođo Orešković, vodili ste povjerenstvo. Ja ne znam sad koliko vama dozvoljava, ne znam, etika ili već što, da progovorite o poslu kojim ste se bavili, ali barem načelno. Pa vi ste se nagledali raznih dokumenata, raznih papira. Možemo li zaključiti da je Hrvatska kao jedna velika močvara satkana od sukoba interesa?
Vi ste vodili postupke od predsjednice države, pa ne znam, gradonačelnika Zagreba do nekih općinskih načelnika. Govorimo naravno prvenstveno predstavnicima izvršne vlasti. Možemo reći da su političke elite zadnjih 25 godina uspostavile jedan sustav koji tu Hrvatsku pretvara u močvaru. Činjenica je da je korupcija i klijentelizam ušla u svaku poru našeg društva, od vrha do samog dna. Problem je u tome što naši zakoni nemaju pokriveno područje na način da se sve razine javnih dužnosti mogu provjeravati i kroz prizmu sukoba interesa. Što po time mislim? Primjerice, zakonom o sprječavanju sukoba interesa, a time i pod nadležnošću povjerenstva, obuhvaćeno je svega 1800, dakle manje od 2000 javnih osoba. Dakle, to je sam vrh nekakve elite koja upravlja ovim društvom, a sukob interesa postoji i na razinama puno nižim od onih što mi najčešće vidimo kroz dnevnike i kroz... U svim sferama društva. U svim sferama društva. Pod tim mislim na ravnatelje škola, na ravnatelje bolnica, na ravnatelje instituta razno raznih koji se financiraju javnim novcem. Od mjesnih odbora nadalje. Pa nadalje. Da budemo potpuno plastični. Jeste li trpili politički pritisak na mjestu predsjednice povjerenstva? Pa ne neke kojeg bi bila svjesna na takav način. Najčešće se pod političkim pritiskom smatra izravna intervencija ili izravno očitovanje nekoga. Ili predsjedničina kritika. Da. Pa ja se na tu kritiku nisam obazirala. Nisu niti drugi članovi povjerenstva. Mi smo nastojali raditi svoj posao i radili smo ga. Međutim, sada kad promatram tijek događaja s određene distance, sada kada vidim kako se političari i nadalje odnose prema povjerenstvu kao instituciji, kao ljudima koji u tom tijelu rade, sada vidim da se takvi vrlo neprimjereni komentari mogu smatrati i trebaju se smatrati kao politički pritisak na koji treba jasno reagirati i reći mu to je nedozvoljeno. Ali radi li povjerenstvo, stari, je vrlo jalov posao? Nemam dojam da se političarima baš tresu gaće od povjerenstva. Koji su alati u rukama uopće povjerenstvu? Vi ne kažnjavate, vi niste represivni aparat. Vi možda možete izložiti, od predsjednika mjesnog odbora do predsjednika države nekakvim javnom sramoćenju. Predsjednika odbora ne. Naravno, on ne spada među onih gotovo 2000 ljudi. Ali nije to posao koji političarima zadaje neke naročite brige. Na da, pa pitajte Tomislava Karamarka. Ne bi rekla da je... Za njega se kaže da je i izvisi upravo zbog rada povjerenstva. Pa onda, nije li to najbolji argument koji dokazuje da to nije jalov posao? I u pravu ste, povjerenstvo nije represivno tijelo, ne bi niti smjelo biti. Povjerenstvo se zapravo bavi izgradnjom demokratskih standarda u ponašanju političara. U nedemokratskom društvu. U vrlo nedemokratskom društvu. Da su odluke povjerenstva, pa čak i te kojima se samo dijele packe i kažu ne, ovo tvoje ponašanje nije bilo vjerodostojno, nije bilo s integritetom, odudara od očekivanja koje neko s pravom ima prema, recimo, funkciji predsjednice države. Kada bi to sve skupa bilo jalovo i manje vrijedno, onda niti predsjednica ne bi imala potrebe izgovarati onakve ružne riječi kakve je izgovarala. Ne bi bilo potrebe da se političari bune na svim razinama i postavljaju na stražnje noge. A nije tu samo predsjednica države. Podsjetit ću da je početkom 2017. godine, kada je povjerenstvo pokrenulo postupak protiv Martine Dalić, predsjednik Hrvatskog sabora Gordan Jandroković dao jedan komentar, sad ću ga parafrazirati, ali u bitnom se svodi na ovo. Nama nije prihvatljivo da ste vi pokrenuli postupak zbog potencijalnog sukoba interesa. Kakva vam je to definicija u zakonu pod koju ste vi mogli podvesti slučaj Martine Dalić? Po hitnom postupku ćemo promijeniti zakon. Dakle, nije im pasala definicija iz zakona koja daje pravo i ovlast povjerenstvu da nešto prokazuje i proziva. Stalno govorimo o zakonima i non stop vrištimo o zakonima. Je li, znate, od onog zakona o pretvorbi i privatizaciji, pa kažemo da, legalizirana pljačka, do raznih drugih zakona, Lexova i svih ostalih zakona. Mislim, Kolakušić je ovdje rekao u emisiji prije otprilike godinu dana, doslovno svaki zakon u ovoj državi donesen da bi se pogodovalo pojedincu. Je li pretjerao? Nije. Možda svaki. Ajde, to onako malo daje na težini. Ali da, nažalost, u ključnim zakonima i u ključnim normama mi uvijek imamo rečenicu dvije koja je dodana, misleći na možda neko konkretno ime i prezime, ili imamo nešto što je ispušteno kako nekog ne bi previše žuljalo.
Evo, kad smo već spomenuli zakon koji se odnosi na Agrokor, to je najbolji primjer jednog normativnog rješenja kojeg je osmislila vrlo, vrlo uska interesna skupina, od njih manje od desetak, sa prvenstvenim ciljem da rješenje koje je doneseno njima ostvari izuzetnu materijalnu dobit. Dakle, startamo onda s tom temom. Mislim da je prekjučer jedna televizija objavila novi dokument. Došli smo do nekih novih saznanja o datumima, o upletenosti, umreženosti. Ja ću najnačelnije pitati, vi odgovorite pa onda i obrazlažite, analizirajte, vremena imamo. Možemo li danas skupinu Borg nazvati, a popularno je danas svaku skupinu tako sumnjivije nazivati, jednom udruženom zločinačkom organizacijom? Nakon svega što znamo o Borgu, ja mislim da to nije daleko od istine. To je vaš zaključak, to je moj zaključak. Ja vjerujem da je to zaključak svake osobe koja samostalno i kritički promišlja. Ali morate i vi onda razmisliti kad to kažete. Jer to znači da ovu državu na čelu sa predsjednikom vlade Plenkovićem vode zločinci. Pa način analogija je jasna. Analogija je jasna. Sad ja ne bih htjela izgovarati riječi koje će nekom dati povoda da me tuži, mada u ovom konkretnom slučaju zašto ne bi neki odvjetnik na tom predmetu malo i zaradio, jer su ovdje dokazi koji postoje, koji su javno objavljeni, takvi kakvi jesu i na temelju njih svako može izvoditi svoj zaključak. Krajnje je neprimjereno da predsjednik jedne vlade, pa tako i naš premijer, pozove u svoj kabinet ljude koje poznaje od ranije, koji su njegovi prijatelji, koji su njegovi poslovni partneri, možda i kumovi, i da im da slobodne ruke, potpuno slobodne ruke, da kažu: dečki, smislite si što god hoćete, daću vam pravo da uđete u jednu privatnu kompaniju, da je očerupate kako god vi želite, da si sami odredite cijenu, da si sami definirate tarife po kojima ćete raditi, ja vas neću kontrolirati, onemogućit ću sve državne institucije da uopće čačkaju po tome što vi tamo radite i radite li uopće u javnom interesu, spašavate li nacionalno gospodarstvo ili zapravo glođete nekakvu kost samo radi zadovoljavanja vlastitih apetita. Ja ne znam kako bi se to drugačije nazvalo. Gospođo Orešković, stotine milijuna kuna u nekoliko dana praktički podijeljeno nekolicini ljudi. Pa ako je točan podatak koji je jučer jedan ekonomist iznio na jednoj televiziji, sad da nikoga ne apostrofiram, od roll-up kredita koji je iznosio nekakvih 500 milijuna eura, jedna petina, dakle 100 milijuna eura, otišla je na savjetničke usluge. Za usluge za restrukturiranje. A po dinamici kako su ti savjetnici za restrukturiranje birani, evidentno je da je zapravo cijela konstrukcija osmišljena prije nego što je zakon stupio na snagu. Kad kažem cijela konstrukcija, pod time mislim na odabir ključnih ljudi koji će doći u poziciju da u svoje džepove stave 100 milijuna eura. Ja ne znam kako bi se to drugačije nazvalo. Ali tu skupina ljudi, nekakav dojam je, nikad nismo vidjeli da vlada, pretpostavljam da vlada jedne države ima instrumente odlučiti nekako, osnovati povjerenstvo, imenovati ove, imenovati one, i da to bude jedno oblikovano transparentno tijelo koje odlučuje o tako važnoj stvari kao što je Lex Agrokor. Ali ovdje su se pojavljivali, ulazili, izlazili ljudi. Neću reći kako se kome sprdnulo, ali kako je gospodinu premijeru Plenkoviću palo na pamet, ono odobravalo, nije odobravo da se tu još poneko obogati. Pa upravo tako, i mislim da ste nazvali stvari svojim pravim imenom. Dakle, postoji zakon o vladi. Svako od vaših gledatelja može ući u Narodne novine, uguglat pojam zakon o vladi i vidjeti što njegove odredbe govore. Govore o tome da vlada ima pravo imenovati posebne savjetnike. Vlada ima pravo formirati posebna radna tijela sa zadatkom da pruže određene analize, da daju određene prijedloge, ali postoji ujedno i način, postoji definirana forma kako se to radi. To se radi na sjednici vlade donošenjem odluke za koju je glasala većina članova. U ovom konkretnom slučaju takav dokument ne postoji. Dakle, nije vlada Republike Hrvatske kao nadležno tijelo rekla: mi sami po sebi u našim tijelima, dakle u našim ministarstvima, nemamo dovoljno ekspertnih znanja da riješe ovako kompleksnu materiju, pa ćemo posegnuti za vanjskim stručnjacima. To se nije dogodilo. Da se to dogodilo, pa čak i da je postojao nekakav opravdani interes zaštititi turbulencije na financijskom tržištu, onda se to moglo donijeti na zatvorenom dijelu sjednice vlade
i klasificirati podatke o tome tko su članovi te radne skupine do daljnjeg. Do daljnjeg znači do onog trena kad se zakon objavi u Narodnim novinama. Da su bile čiste namjere, plemenite namjere, one namjere iza kojih se skriva Andrej Plenković, onda bi se to napravilo upravo tako. A onog trena kad je zakon stupio na snagu, objavilo bi se tko je zakon donosio i tim ljudima bi se onemogućilo da dalje sudjeluju u bilo kakvim procesima na temelju kojih mogu iz restrukturiranja Agrokora izvući jednu jedinu kunu dobiti za sebe. Gospođo Rešković, nekoliko, u stvari mnoštvo pitanja se otvara kada se uopće govori o tom Lex Agrokoru i njegove kasnije, od donošenja pisanja u tajnosti do njegove realizacije, u stvari u cijelosti je on problematičan. Ali, hajmo ovako, već prve naznake nisu mirisale na dobro. Naime, skrivale su se informacije tko je uopće pisao Lex Agrokor. Skrivalo se gotovo sve dok nije do afere Hotmail. Pa se onda nešto počelo doznavati, isključivo zahvaljujući novinarima koji su otkrivali afere. Sve vrlo netransparentno, a i danas kada postavljate pitanje predsjedniku vlade ili do jučer ministrici Dalić ili bilo kome, oni naprosto ne žele davati informacije hrvatskoj javnosti. Oni kao da, kako bih rekao, kao da on nije predsjednik vlade Republike Hrvatske, pa on radi za građane Republike Hrvatske koji su ga i birali. Ne radi. On ne odgovara nikome. Ne, on štiti financijske interese, uske grupacije koju je sam stvorio. I dao im blagoslov da u jednoj kompaniji rade što god ih je volja. Ali što više, oni su informirali pravovremeno čak i međunarodne financijske neke institucije. U Hrvatskoj niko ništa nije znao i dalje. Pa o tome i govorim. Kome služi predsjednik hrvatske vlade? Kome on odgovara? Kome polaže račun? Hrvatskim građanima u svakom slučaju ne. A niti institucijama te iste države koju vodi. Pri tome mislim... Da li se hvalila da je cenzurirala ovaj protok informacija u medije? Upravo tako. Ali vratimo se korak u natrag. Mm-hmm. Vi ste rekli skrivali su. Samo po sebi to bi bilo problematično, sporno. To bi recimo bilo za jednu javnu kritiku u demokratskim društvima. Takva kritika bi već sama po sebi mogla dovesti do pada vlade. Ali mi ovdje imamo kudi kamo težu situaciju. Jedno je skrivat podatak koji postoji, pa ne otkrivat detalje neku situacije za koju ste, eto, iz nekih razloga zaključili da bi bilo opravdano klasificirati do dalje kao nešto što se ne objavljuje. A sasvim je druga situacija kad vi dajete očitovanja, kao što ih je davala ministrica Dalić kada je pred Odborom za gospodarstvo u Hrvatskom saboru rekla ja sam pisala zakon. To je bila neistina. Mm-hmm. Kada se... To je svjesno obmanjivanje javnosti i laganje na koncu. To je jedna laž. Mm-hmm. Rečena od strane osobe koja u tom trenutku obnaša dužnost ministrice gospodarstva, dakle, ono što je rečeno pred Odborom za gospodarstvo, predsjednik hrvatske vlade je slušao. Morao je čut, morao je znat. Moralo je to unaprijed biti i dogovoreno što će tamo ministrica gospodarstva reći. No imali smo i situaciju u kojoj se u Hrvatskom saboru raspravlja o izglasavanju povjerenja ili nepovjerenja ministru financija gospodinu Mariću. Mm-hmm. Tada je vlada Republike Hrvatske, a i predsjednik vlade, također nešto govorio o tome kako se donosio zakon o Agrokoru koja je bila uloga ministra Marića. Sve su to bile neistine. Oni stvari čitavo vrijeme vrlo svjesno lažu. Upravo tako, ali... To je težina situacije i to je taj bijes koji se u meni stvara. Kome laže predsjednik hrvatske vlade? Hrvatskom saboru koji tu istu vladu bira. Ako smo mi kao društvo pali na tu razinu da nas ništa ne može uzdrmati, da nam ništa ne može biti kap koja je prelila čašu, onda se stvarno moramo pitati gdje su te snage koje će u ovoj državi inzistirati na tome da se uvede neki red. Ali, gospođo Rešković, niste baš toliko mlada i iskusna ste. Kako vi parlamentarnoj većini govoriti i podršci ovaj premijeru Plenkoviću? Pa njega podržava Saucha. On ovisi o glasu Sauhe jednog. Nije u međuvremenu je malo ojačao svoje mišiće, pa bih rekla da ne ovisi samo... Okay, bilo je još pretrčavanje. Je, ma na koncu ima on trgovačko društvo HNS, ima oni i manjince, ima oni i Pupovca kojeg bi većina u toj parlamentarnoj većini najvjerojatnije rado onako zatukla. I to zna Pupovac. Ali hoću u stvari reći o kakvoj mi većini
o kakvom mi poštenju i o čemu mi u stvari pričamo, kad u stvari i njegova pozicija ovisi o vrlo nečasnim radnjama. Ovisi, da. Mislim da nikad nismo imali baš ovakvu situaciju u Hrvatskom saboru, mada je činjenica da već u nekoliko mandata zapravo možemo gledati kako se taj sabor pretvara samo u nekakvu glasačku mašineriju koja ne radi one kontrolne mehanizme koje bi trebala raditi prema izvršnoj vlasti. Dakle, mi de facto nemamo u stvarnosti diobu vlasti na izvršnu, zakonodavnu, koja tu izvršnog... Nije nikad ne bilo. De facto 25 godina mi to nemamo. Pa očito onda 25 godina nismo izgradili demokraciju kako smo ju u samom Ustavu zamislili. I to je ono što zapravo sad, kad ja vjerujem da smo dotakli ono dno ispod koje se valjda ne možemo spustiti... Ali to isto pričamo već 25 godina. Ma ne možemo dublje. Ma nismo to baš pričali 25 godina. O, Boga mi. Pričali smo svašta. Pa čak su i međunarodne institucije u jednom trenu pohvalile Hrvatsku za napretke koja je ostvarila u demokratizaciji procesa. Prepostavljamo u fazi procesa približavanja Europske unije kada smo morali harmonizirati neke zakone, bla, bla, onog časa kad smo ušli u Europsku uniju. Inače ne bismo niti ušli. Da, kako je? Hrvatska kakva je danas, tako je, Hrvatska kakva je danas, vrlo vjerovatno ne bi ušla u Europsku uniju. Međutim, i nakon toga, 2014. GRECO, dakle, Međunarodna organizacija Vijeća Europe, Group of States Against Corruption, u svom četvrtom evaluacijskom krugu pohvalila napredak u transparentnosti zakonodavnog postupka. Pod time se mislilo da smo uveli postupak savjetovanja sa zainteresiranom javnošću. Mm-hmm. Tko bi tada, 2014. kao da je to bilo prije ne znam koliko godina, mislio da će se dogoditi ovo što se dogodilo? A onda je došao Europejac. Ja mislim da niko nikada hrvatsku javnost i hrvatske građane, bez obzira jesu li glasali za HDZ ili ne, nije tako razočarao kao što je razočarao Andrej Plenković. Vama je Plenković nekakva bolna rana? Pa nije mi bolna rana. On je predsjednik hrvatske vlade. Tko god nosio tu dužnost, moraju nositi sa određenim integritetom, moraju nositi sa vizijom društva kakvog za svog mandata želi stvoriti. Ne vidim da je Andrej Plenković napravio išta za nas građane. Nije pri tome bitno dolazi li on iz jedne desne stranke ili iz neke druge. Ili danas sutra bio tko neko drugi ili treći. Mislim da bez obzira o tome o kome se radi, tko je taj koju eto, ima svoj vijek trajanja, svojih 4 godine mandata, mora pokazati nešto više od onoga što vidimo danas. Vraćamo se na takozvanu aferu Agrokor. Možda još problematičnije od reakcija, ne znam, ministrice Dalić ili predsjednika vlade Plenkovića, još bolnije ili još problematičnije su reakcije institucija. DORH, USKOK, PNUSKOK, pojma najviše ko. Tu se niko više ničime ne bavi. USKOK je odbacio i aferu Hotmail, nije našao tamo ništa inkriminirajuće. Jesu li u stvari institucije koje trebaju brinuti o pravi i pravdi u ovoj državi potpuno instrumentalizirane, gotovo pa političke institucije? Takav se dojam stječe kada se promatraju slučajevi povezani sa visoko pozicioniranim političarima ili sa drugim osobama koje možemo smatrati da su društveno ili na drugi način moćne. Financijski, sjetimo se Horvatinčića, na primjer. Mm-hmm. I u odnosu na njega se ne čini da su institucije zapravo provodile postupak onako kako se to nekako čini ljudima koji promatraju slučaj sa strane. Onda nisu političke, nego su korumpirane. Želim reći da vrlo često kada su krupni igrači u pitanju, te iste institucije pokazuju ili nemoć, ili nekakav grč, ili knedlu. I doista se stječe dojam da nešto ne funkcionira na način kako bi trebalo. Ja moram reći, odvjetnica sam i evo, ja sada se nalazim na drugoj strani priče. Međutim, cijeli svoj život zapravo u tom USKOK-u, u državnom odvjetništvu, na sudovima, vidim i ljude koji su i stručni i imaju svoj osobni integritet i rade taj posao ne za plaću koju primaju na kraju dana, jer žrtva zapravo koju podnose ne može se ni na koji način financijski mjeriti. Ali znate, oni imaju svoju cijenu. Recimo, kad postaneš glavni državni odvjetnik, vi ste hvalili minuli rad novog državnog odvjetnika, ali rekao ste možda ne na razini Plenkovića da je on vaše veliko razočaranje.
Jeste ga upoznali prije no što je postao to što jeste? Rekla sam da u mojoj percepciji, u mom unutarnjem osjećaju postoje dva Dražena Jelenića. Jedan je onaj kojeg sam upoznala ranije kroz funkciju koju sam tada obnašala, kroz nekakve zajedničke situacije i okolnosti u kojima smo se susretali i dojam koji se stječe kroz rad USKOK-a i državnog odvjetništva baš na slučaju prijave protiv predsjednika vlade i drugih u slučaju Borg. Problem je u tome što je ta prijava odbačena u svega 30 dana. Problem je u tome što su javno objavljeni iskazi Martine Dalić i ostali koji sami po sebi vrište do neba, ukazuju na to da ovdje ima itekako puno razloga za dalje preispitivanje, za utvrđivanje činjenica, za rasvjetljavanje ovog slučaja, jer on jako neke stvari su bjelodane. Neke stvari su bjelodane. Istraga ne bi trebalo biti toliko detaljna, naprosto, kako vi kažete, neke stvari vrište. Neke stvari vrište. Vrište ekonomistima, vrište ljudima koji ne moraju nužno biti stručnjaci i eksperti za kazneno pravo. A najviše vrišti to da se na bitne stvari, na bitna pitanja nisu niti pokušali pronaći odgovori. To je ono što boli. Institucije ne bi tako olako trebale prelaziti preko mogućnosti da je ipak tako visoko pozicionirani dužnosnik počinio teško kazneno djelo. Ali, evo, ponovo, ili riječ o Plenkoviću, ili riječ o Dalić, ili riječ o, nisam Zagrepčanin, nego Riječanin, ali hvala Bogu, znamo mi vrlo dobro ovaj posao Milana Bandića o Zagrebu. Ti ljudi nam se u stvari rugaju. Svakodnevno. Oni istinu misle, a ima vjerojatno pravo misli da smo mi potpuno debili, svi koji živimo u ovoj državi. Oni rade što ih je volja, nikome se ništa dogodilo nije. Martina Dalić je nestala s javne scene, zašutila, pojeo vuk magare. A prije nje mnogi, mnogi drugi, a poslije nje mnogi, mnogi drugi. Bandić se i dalje kočeperi po Zagrebu i soli pamet svima. Notorni kriminalac. Da. Pa ja ne znam kako bi to opisala i kakav to učinak ima na našu javnost, na naše građane. To je ono kao kad zmija otrovnica zapravo ubrizga otrov koji pacificira žrtvu, a onda lijepo polako probavlja i jede. Što želim pod time reći? Dakle, Bandić je primjer, ja bih rekla, teškaša u korupcijskim aferama kod kojeg smo gledali situaciju da pune 3 godine predmet stoji u ladici bez da postoji nekakav procesni razlog zašto je tome tako. Da, rugaju nam se. Sad kad gledamo slučaj Borg i tu bahatost s kojom nastupa i predsjednik vlade, razgovarajući, očitujući se medijima, očitujući se našoj javnosti, ja s druge strane ne vidim da ta javnost zapravo reagira. Hoću reći da su umrtvljeni. Hoću reći da možda su već došli do onog stadija kad prihvaćaju da je takvo stanje normalno i da na kraju krajeva traže sami sebi opravdanje za svoju nedjelotvornost, zašto nema protesta, zašto ljudi ne izlaze na ulice. Jer će na kraju dana relativizirati stvari i reći pa taj slučaj Agrokor, to se zapravo odnosi na jednog tajkuna koji nam nije simpatičan i zašto bi to bio naš problem. Stvari treba prepričati na način da se javnosti objasni da je to itekako njihov problem. Jer se sustav vrijednosti sa vrha preslikava na sve razine. Ako jedan predsjednik vlade, ako vlada u cjelini ne mora poštivati pravnu normu koja se na njih odnosi, zašto bi bilo tko od nas? Zašto bi poštivali zakon o sigurnosti prometa na cestama? Zašto bi poštivali opći porezni zakon? Zašto svi ne bi tražili način kako izigrati sustav, kako zaobići pravila, kako popljuvati ta ista pravila? Zašto bi iko od nas u ovoj državi poštivao ustav, zakone, sustav u cjelini onako kako je on krojen? Ali znate, dakle, gube se sve vrijednosti. Ali znate što se događa? HDZ u popularnost raste. Imate li neko logično, racionalno objašnjenje? Evo, ulazite u politički ring. Nemam racionalnog objašnjenja. Ne znam treba li vjerovati anketama. Ne znam trebamo li mi stanje nacije opisivati sa jednim štokholmskim sindromom. Dakle, kad se sve više i više žrtva veže za svog zlostavljača. Ne znam. Ili jednostavno stanje straha. Jer kakav god taj HDZ bio, činjenica je da jednoj velikoj populaciji građana osigurava određene beneficije i time kupuje
njihovu naklonost. Govorimo o koruptivnoj premreženosti države. Pa nije to samo korupcija. To su legalizirani načini kako zapravo kupiti nečiji glas ili nečiju naklonost. Da, da, legalno uhljebljenje i tako dalje. Tako je. Jer o čemu je riječ? Ovako stanje u društvu odražava se i na gospodarstvo, odražava se i na ekonomiju koja zapravo raste u nekoj svojoj besperspektivnosti. Svi oni koji zapravo žive tu jednu ružnu realnost bježe. Bježe s namjerom da se ovdje ne vrate tako skoro. Oni koji ostaju, hvataju se za slamku spasa, a to je HDZ koji nudi određene beneficije. Nema emisije u kojoj ne govorim da u stvari ovi koji bježe čine uslugu Andreju Plenkoviću i Kolindi Grabar-Kitarović, jer ih oni tjeraju. Oni žele da ljudi odu iz države jer ostaju polupismeni, koji su naravno glupi i glasaju ponovo za HDZ. Dobro, ne znam trebamo li baš nazvati polupismenima. Pouzdano znam da... Ima ih i nepismenih, a ne samo polupismenih. Ima ih tu. Njima bi ih zapravo mogla oprostiti i mogu ih također smatrati žrtvama s kojima se lako manipulira. Mene više brine, pa ja bih rekla, jedan dobar dio naše elite ili ljudi koji bi po svojoj naobrazbi mogli ili trebali predstavljati elitu, a koji zapravo iz svojih sitnih partikularnih interesa šute, ne samo da šute, nego tapšu po ramenu i zapravo sebi čuvaju pozicije. Ostalo nam je, već smo pola trajanja emisije smo već odradili. Imamo li dovoljno vremena sada za idući 25 minuta progovoriti o Milijanu Brkiću? Će nam biti malo 25 minuta? Potrudit ćemo se. S čim krenuti? S SMS-om, sa prostitucijom, s curenjem podataka, sa zataškivanjem podataka, sa nestajanjem spisa, s paraobavještanim podzemljem. Sve je to Milijan Vaso Brkić. Ajmo odgovoriti na pitanje tko je Milijan Vaso Brkić. Nije li to ratni zapovjednik Alfi. Mislim da mu je to jedina legitimacija koja će mu biti potrebna do kraja života. Dobro. Neke zasluge u životu možemo i priznati. Međutim, vratimo se mi na našu nedavnu povijest, odnosno na djelovanje Milijana Brkića, čije posljedice ili rezultate mi svi živimo danas. Pri tome mislim na njegovu ulogu, ili barem se to tako podrazumijeva ili smatra, da je Milijan Brkić bio taj koji je na terenu itekako zaslužan za izborne uspjehe kako Kolinde Grabar-Kitarović, tako i HDZ-a kao takvog. Što nam to govori o tome tko su i što su nosivi stupovi naše države i društva? Trebamo li se onda čuditi što taj državni aparat, institucije koje bi trebali biti neovisne i nepristrane, kada je riječ o osobi kao što je to Milijan Brkić, imaju grč i ne mogu svoju funkciju obaviti na način da nama građanima pruže sigurnost i uvjerenje da su bile objektivne, neovisne, nepristrane i učinkovite. Gospođo Rešković, nabrojao sam te neke od afera. Opet se otvara nekoliko pitanja kada govorimo o aferama s kojoj je vezan Milijan Brkić, koji očito u svojim šapama već godinama čvrsto drži hrvatske institucije, manipulira njima i instrumentalizira ih. Pa tako i nestaju spisi, pa se tako zataškavaju razne stvari, prikrivaju i sakrivaju. Dakle, on je u rukama imao institucije. Međutim, danas predsjednik vlade koristi iste te institucije u obračunu sa Vasom Brkićem. Dakle, te institucije idu iz ruke u ruku političkih moćnika, eto kako se kome opet prohtije. Pa sad, da li ih instrumentalizira ili one same po sebi nekako idu onom logikom, možda je bolje ne uvijek talasati. Mislite da je slučajno da sad odjednom u 10 dana sve afere Milijana Brkića izađeš u javnost kad je on u fajtu s Plenkovićem? Mislite da Plenković nema nikakvu ulogu u curenju informacija? Pa ne znam da li ima, ali pouzdano znam da ništa u ovoj državi nije baš tako slučajno. Pogotovo kad u ovom snažnom valu krenu objave razno raznih afera u medijima, to na neki način daje signal ili svima onima koji su upućeni, nekako zvoni, vrijeme ti je zapravo iscurilo ili skoro će ti iscuriti. Mene zapravo više smeta način na koji Andrej Plenković koristi fraze
jačajući te iste institucije, pozivajući se na to kako bi one trebale raditi, opisujući u svom govoru kako je ova vlada za te institucije napravila nešto. Pa ja se pitam što? Pa navedite mi jednu jedinu instituciju u odnosu na koju je normativni okvir, dakle zakon koji se na tu instituciju odnosi, poboljšan. Navedite mi jednu instituciju koja je u rezultatima svoga rada za vrijeme mandata Andreja Plenkovića pokazala nekakav iskorak. Navedite mi jedan jedini segment društva za koji ćemo mi reći, evo, u protekle 2 ili 3 godine dogodio se nekakav iskorak prema naprijed. Ali on to stalno govori da se događa. I jučer je rekao da smo snažno iskoračili. Gdje? U svim segmentima i sferama društva. Gdje? Međutim, znate što je možda još bolnije? Andrej Plenković naravno vrlo često obmanjuje javnost kada nabraja neke uspjehe. Naprosto prešućuje one neuspjehe. Ali smo, hvala Bogu, pismeni pa ih čitamo na raznim europskim i svjetskim portalima. Razne međunarodne institucije objavljuju hrvatske uspjehe. I onda dođe predsjednik vlade u Sabor i neki saborski zastupnici uistinu ga počnu rešetati i postavljati vrlo suvisla i normalna pitanja. Andrej Plenković nikada u Saboru, a tako ni novinarima, nije odgovorio ni na jedno pitanje. On naprosto raspolaže sa nekoliko frazetina, parola i samo ih ponavlja od nemila do nedraga. Ni na jedno pitanje taj čovjek nikada nije odgovorio. Da, pa o tome ja cijelo vrijeme govorim. Ali to bi na kraju dana trebali, ili kad kažem na kraju dana, prilikom sljedećih izbora, trebali cijeniti građani. Dakle, bilo da se radi o Andreju Plenkoviću ili danas sutra, o bilo kojoj drugoj vladi, drugoj osobi, ono što mi moramo tumačiti ili navikavati našu javnost je što to pojam vjerodostojnosti i integriteta znači. To znači da oni koji vlast obnašaju račune za to kako su radili svoj posao, polažu građanima. Zar vi mislite da građani to ne znaju? Pa nisu baš građani potpuno pukli. Svi to znaju, pa to je politička abeceda. To je abeceda svake demokracije. Pa svaki građanin zna, ja mislim čak i onaj Otočicu. Da se ne ljute, naravno, Ličani. A i vi ste Ličani. Ja sam Ličan. Ispričavam se. Sve to ljudi znaju. Ali iz godine u godinu, od izbora do izbora, uvijek isto. Uvijek isto. Pa kažem, mislim da je tu igra brojeva ta koja zapravo daje rezultat o kojem vi govorite. Jednostavno imamo preveliki broj onih koji su izravno ili neizravno egzistencijalno ovisni o sustavu koji je krojen tako kako je krojen. A jedan dio građana razočaran, rezigniran, ne vidi više svoju ulogu u cijelom tom procesu. Ne vidi na koji način oni mogu utjecati na to da oni koji dođu uistinu će se ponašati na način da im nude konkretna rješenja, konkretne rezultate i da te rezultate neće prezentirati samo tada kada govore o stanju nacije u Hrvatskom saboru ili u trenutku kada treba nuditi nova izborna obećanja, nego na dnevnoj razini, kada će pres konferencije koje se održavaju u vladi ili u ministarstvima služiti tome da se objasni što se napravilo taj mjesec ili taj tjedan i kuda zapravo planovi daljnjeg rada vode. Da, to nije tako nemoguće za ostvariti. U Hrvatskoj je, barem u ovom mandatu, vrlo smo kritični prema vladi Republike Hrvatske i Andreju Plenkoviću, što je naprosto normalno jer čovjek obnaša izvršnu vlast, šef je ove države. Međutim, volio bih da malo prokomentirate i oporbu na čelu, naravno, s SDP-om. Plenković može pjevati još idućih 100 mandata ako želi za ovakvu oporbu. To je jedan od razloga zašto sam ja rekla da me moja osobna odgovornost tjera da uđem u neke druge cipele. U cipele koje mi nisu ovog trena toliko po mojoj mjeri. Sebe ne vidim kao političara, ali nažalost niti u toj oporbi ne vidim nekog s kim se mogu identificirati, ne vidim nekog za kojeg mogu reći da, taj neko će se boriti za to da naše društvo i država izgleda onako kako bi ja to htjela. A pri tome ne vjerujem da sam ja izolirani slučaj. Ne vidim da sam ja baš jedina koja je nezadovoljna. Ali oporba je kritična. Oporba je kritična. Evo, Bero i danas i jučer po Saboru vrišti. Beljak po Saboru vrišti. Da ne govorimo o Živom zidu. Neka oporba postoji. Međutim, neefikasna, jalova, ništa od nje. Narod je ne doživljava naprosto više, čini mi se. Da, pa sad ne znam, trebamo li mi baš osobe koje ste prozvali
promatrati samo kroz ono što se zadnjih 2-3 dana događalo u Saboru ili trebamo promatrati što se s njima i s njihovim strankama događalo u proteklih nekoliko mjeseci, da ne kažem godinu, dvije. Kad kažem oporba, ne mislim na ono lice koje je frontman te oporbe. Pod oporbom ja podrazumijevam jednu osobu koja ima čitavu lepezu osoba sa integritetom koje nude konkretna rješenja, koje nameću svoju agendu u nekakvu političku dinamiku. Ne može niko reći da SDP ne nameće neke svoje agende, barem na razini parola, ako ne ništa. Ali parole nisu dovoljne. Ali potpuno su izgubili su nekakvu vjerodostojnost. Nećemo pričati o legitimitetu, ali naprosto su neprepoznatljivi postali. Pretpostavljam zahvaljujući unutarnjim sukobima. Oni su među sobom najprije pokrvili, pa ih narod digao ruke od njih. Dok ne raščiste sami sa sobom, neće se ni narod više baviti njima. Pa upravo tako. Ja ne mogu reći da sam pretjerano fokusirana na SDP i da sam pratila sve što se tom strankom događa. Naprosto se niti kao običan građanin, kao birač nisam prepoznala i identificirala s onim što ta stranka predstavlja. Zapravo nisam mogla niti definirati koji je njihov identitet, što bi bila njihova ekonomska politika, je li ona neoliberalna ili je nešto malo više lijeva. Na kraju dana moj dojam je bio taj da se više bave sami sobom, da su im osnovne poruke u medijima što se zapravo na njihovim sastancima događalo u smislu rješavanja njihove unutarstranačke krize, a ne o tome što će biti daljnji koraci koji će oni poduzimati kako bi kao oporba kvalitetno oponirali trenutnoj vlasti. A na kraju krajeva mislim da je svrha svake oporbe da oko sebe okuplja i da jača svoje mišiće, da stvara neku novu snagu. Meni se čini da u društvo posvađanih nitko ko nosi osobni integritet ne želi doći. Pa niti vi nećete ići u goste bračnom paru za kojeg znate da će se na večeri na koju ste pozvani svađati, a kamali da ćete... Bude zabavno neko vrijeme, ali naprosto postane naporno. Postane naporno i postane jalovo i postane beskorisno. Ista stvar je i sa grupom ljudi s kojima biste vi trebali raspravljati o politikama. Prije nego što krenem na novi set pitanja, nekoliko puta ste u javnosti jasno rekli bezbroj razloga da ova vlada na čelu s Plenkovićem odstupi. Pa tako je. Prije svega izgubili su vjerodostojnost. Vlada koja je postupala suprotno odredbama zakona o vladi nema što više tražiti na političkoj sceni. Parlamentarna većina koja je to tolerirala, parlamentarna većina koja je dopustila da joj ta ista vlada upućuje neistinite očitovanja, parlamentarna većina koja gleda kako primjerice ministar unutarnjih poslova šalje neistinita očitovanja drugom državnom tijelu, kao što je to Povjerenstvo za odlučivanje o sukobu interesa, je ona koja je iznevjerila očekivanja građana. Još da vas pitam, je li naprosto sazrelo vrijeme za kazneni progon Andreja Plenkovića, Martine Dalić i ekipe Borg? Sazrelo je... I plus Brkić sada, ali po strani, nevezano za Agrokor. Po mom osobnom uvjerenju, kao pravnice i kao osobe koja si je dala truda pa pročitala o čemu se to radi, da vrijeme je bilo sazrelo onog trenutka kad je Martina Dalić dala svoj iskaz sa sadržajem kakav je dala. Zašto se to nije dogodilo? Ostaće, to se u Hrvatskoj nikada nije dogodilo kada govorimo o aktualnim vladajućima. Možda jednog dana kada ne budu vladajući, DORH i počne raditi. To je nekako pravilo kod nas. To je nekako pravilo, ali nešto mi da... Cipelaranje mrtvog konja, to voli DORH. Da, ne znam da li je to cipelaranje mrtvog konja ili će jednostavno DORH biti doveden u situaciju da je stjeran u kut i da naprosto nema drugog izbora nego primit se posla. Pod tim tjeranjem u kut mislim na daljnju objavu kompromitirajućih podataka i dokumentacije, jer čini mi se nakon ovog dokumenta, dakle nakon objave ugovora kojeg smo jučer imali prilike vidjeti na jednoj televizijskoj kući. Koji dokazuje datum angažiranja, u stvari to je taj 10. travnja. Ne samo datum angažiranja, nego zapravo cijeli kontekst je tako. Načine na koji se funkcioniralo, u stvari, način na koji se funkcioniralo. A nemoguće, naprosto je nemoguće da taj isti dokument nije bio dostupan
i tijelima kaznenog progona, nemoguće da si nisu dali truda pribaviti taj ključni dokaz. Čini mi se da će mediji malo po malo, onoliko koliko i se neko ohrabri, bit će još podataka koji će i tekako komentirati. Do danas DORH nije bio stjeran u kut, neće ni u buduću. Eto, to su nekako moja razmišljanja. Ali treba ostaviti malo prostora nekakve nade. Dobro. Nada nikad ne umire. Hajmo probati malo upoznat političarku Daliju Orešković. Danas ili jučer Papa Franjo, za kojeg smatramo da je ovako jedan umjeren tip, rekao da su žene koje naprave pobačaj na razini osobe koja angažira plaćenu ubojicu. Ne znam da li je bilo koji muškarac, pa tako i svećenik, bio u situaciji da se baš može poistovjetiti sa ženom koja je na pragu donošenja tako teške odluke. Mislim da se nitko ne odlučuje na taj težak korak iz pukog hira. Mislim da žene u pravilu na takav korak tjera situaciju u kojoj ne vide niti jedan drugi izlaz. Pa mislim da je takva ocjena preteška. Inače, strahovito uvažavam sve što naš papa govori. Međutim, ova ocjena mislim da je malo preteška. Ostajemo na mom omiljenom terenu, a to je crkva. HBK ili pojedinci, biskupi sve češće i sve žešće zadiru u hrvatski obrazovni sustav, pa sada već vrlo agresivno nameću svoju želju da vjeronauk bude obavezan predmet u hrvatskim javnim školama. Moramo vas upoznati, moramo znati za koga ćemo glasati ili nećemo glasati. Nemojte mi ko ovi živog zida. Ne. Znamo sve, samo ne znamo njihovu ideologiju i svjetonazor. Biću vrlo konkretna, ali pokušavam ne biti baš onako kako ja to nekad znam. Samo vi dajte. Obično sam ja najradikalniji u ovoj emisiji. Pa moram Kažu Boga mi da vrlo često prekomjerno granatiram. Evo, ali bit ću sasvim 15, jasna. 10 minuta, molim vas, granatirajte. Ma reći ću vam u minuti. Može li vama netko nešto nametnuti protiv vaše volje? Rekla bih ne. Davnih dana... Pa država mi nameće viš 25 ili 45 godina. Mimo svake moje volje, ono, od nakaradnih zakona nadalje. Dobro, zato što ima tu represivnu moć i vlast. Crkva to nema. Crkva nije u poziciji da nešto nametne ako država nije ta koja zapravo to sebi dozvoljava. Vratit ću se na moj habitus, na moju profesiju, na moje zvanje, a to je pravo. U Ustavu piše da je Republika Hrvatska sekularna država. Onog trena kada smo mi kao sekularna država dopustili vjeronauk u školama, pali smo na tom testu čuvanja ustavnih vrijednosti. Zašto? Zato što je neko htio podilaziti prije svega sentimentu crkve koja je za uzvrat kroz svoje propovjedi ipak dala jednu retoriku kojom zapravo upućuje taj puk za koga treba glasati. Mislim da ste bili vrlo jasni. Dakle, vjeronauku nije mjesto u javnim školama. Vjeronauku nije mjesto u javnim školama. Pri tome ću za sebe reći da sam vjernik. Pri tome ću za sebe reći da sam dobar dio svog života pjevala u crkvenim zborovima. Pri tome ću za sebe reći da je moj unutarnji osjećaj šta mi vjera zapravo znači kudikamo čvršći i jači i iskreniji od mnogih koji se naslikavaju u prvim redovima za vrijeme misa, tada kada se te mise prenose i kada se o tome izvještava u medijima. I reći ću da moje dvije djevojčice, blizanke, ove godine su krenule u prvi razred osnovne škole. Tu temu vjeronauka nikada prije nisam doživljavala tako osobno i tako potresno. Dok niste dobili list papira da potpišete hoće li ići na vjeronauk ili ne? Dok nisam dobila taj list papira na kojem će pisati hoće li djeca ići na vjeronauk ili ne. Odlučili smo se, suprug i ja, za to da vjernici smo i sigurno ćemo ih učiti o vjeri, ali ne u školi. Niti smo za to da ih se u školi uči o vjeronauku. Zapravo, kada bi se u školi učilo o vjerama, o etici, o moralu, o tome kako vjera može oplemeniti život čovjeka, kako ga može učiniti jačim, ja bi bila za. Ali u školama se uči katolički vjeronauk. A ono što je još gore, činjenica je da recimo u mojoj školi, evo danas su zapravo moja djeca bila u takvoj jednoj situaciji, u jednom razredu koji ima 20 ili 30 žaka, nebitno, mali broj djece, njih nekoliko,
zapravo je u situaciji da ne odlazi na taj sat vjeronauka. Mm-hmm. Što se događa? Taj vjeronauk nije, kao izborni predmet, nije organiziran tako da je to prvi ili zadnji sat, nego je u sredini. I onda ta nekolicina odlazi, zapravo gubi vrijeme zureći u zid nekakve školske čitaonice. Što se zapravo događa i što sam ja osvijestila? A čekam da to osvijeste jednog dana i moja djeca. U čemu je problem? Kao izborni predmet, moja školska ustanova, čini mi se da je tako diljem Hrvatske, ne nudi izbor između dvije ili tri opcije. Dakle, izbor je ili ići na katolički vjeronauk ili ne ići na ništa. Evo, Rijeka nudi građanski odgoj. Super. Prvi grad u Hrvatskoj koji je izborni predmet eksperimentalno uvela, još ima godina tome, ovaj građanski odgoj. Pohvaljujem, ali vjerujem da mnoge škole ne nude. I što se zapravo događa? Što mi učimo tu djecu? Učimo djecu da oni koji ne pohađaju vjeronauk da su građani drugog reda. Učimo ih na jednakosti. Najgore što možemo tim mladim umovima napraviti je to da im prezentiramo kao da je to normalno, da njih 20-ak ide na jednu stranu i da nešto dobiva, a da za to vrijeme oni koji su stigmatizirani čuče sa strane i ne dobivaju ništa. Znate, učimo im da im to postane prihvatljivo. Znate ko mi je bio gost ovdje prije 10 godina u ovom studiju? Potpuno različita retorika. Ja ne znam kako vi funkcionirate. Slana Letica. Šalim se, nećemo zadirati u vaše obiteljske odnose. Mora sam samo malo možete, ovako uzgred. Možete, obiteljski odnosi su obiteljski odnosi. Naravno, obitelj nećemo, nećemo o tome. Nećemo o tome. Rekli ste kako u Ustavu stoji da smo sekularna država. U preambuli Ustava stoji da je Hrvatska antifašistička država. Nastala je nasljedom antifašizma. Danas je Hrvatska sve samo nije antifašistička država. Čast pojedincima i udrugama. Da, ponovno ću se vratiti na to na koje sve načine netko zbog svojih konkretnih interesa, političkih interesa, na kraju krajeva financijskih, materijalnih interesa manipulira s hrvatskim građanima. Ja vjerujem da su hrvatski građani većinom oni koji cijene vrijednosti antifašizma, shvaćajući to kao pobjedu dobra nad zlim u Drugom svjetskom ratu. Jedna manjina manipulira sa nekim drugim sentimentima kako bi sebe dovela ili održala na vlasti. Ali vi pričate o manjini. Sve u redu, neka je manjina. Ali ako tu manjinu predstavlja predsjednica Republike Hrvatske, Kolinda Grabar-Kitarović, pa kao svog VIP gosta, ja ga volim ovako spomenuti ovdje, jer mislim da je naprosto on paradigma onog što se danas u Hrvatskoj događa, kao VIP gosta pozove, dakle, fašista, ustašofila, osuđenog dilera i narkomana Bujanca. Dakle, Kolinda Grabar-Kitarović, vi kažete manjina, ali jedna značajna manjina u ovoj državi, pa ona je predsjednica države. Kako ona poruku šalje građanima? Da, pa ja vjerujem da jedan dio onih koji su glasali za Kolindu Grabar-Kitarović nisu znali koga će ona pozvati na inauguraciju i vjerujem da ipak nisu mogli predvidjeti u što će se mandat Kolinda Grabar-Kitarović zapravo pretvoriti. O što se pretvorio? U cirkus? Pretvorio se u obezvrijeđivanje važnosti i uloge funkcije predsjednika države. Mogu samo kratko prokomentirati. Izabrali smo krivo. Pročitah negdje u vašoj biografiji, je li istina? Dakle, zaključili smo da ste Ličanka porijeklom. Tata je Ličan, mama je Zagorka. I na taj dio se ponosim. Mama i taj dio familije okay. Pomalo tužan Zagorac što ih skrivam. Zagorac je bio Tito, ali je bio Tuđman. Ali htio i dok reći, je li istina da vam je legendarni lički partizanski ustanik Marko Orešković rod? Rod je. Nije mi do duše krvni rod. Moj pradjed je bio njegov polubrat. Aha. Dakle, kako to Ličani kažu, potječemo iz istog kućnog numera, iz iste kuće. Ali imate nešto partizansko nastupu? Pa kad se kaže onako partizan, gerilski. Obično se pod time misli snažno zagovarati nešto, najčešće bez uvjerljivih argumenata, bez zapravo nekakve analize. Ja vjerujem da su svi moji stavovi, tako gerilski kako ih branim, ipak potkopani sa nekakvim znanjem. I nisu prazne fraze. Ne pričam ni o čemu na pamet. Ja kad kažu da ste partizanka, ja vas hvalim. Jer sam poznati riječki titoist. Završno pitanje moje. Kada ćemo svjedočiti u Zagrebu, Rijeci, Splitu, Osijeku osnivanju nove političke stranke na čelu s Dalijom Orešković? Uskoro. U početku će to biti nešto malo drugačija forma. Stranka je zapravo nužna utoliko što se neki procesi bez stranke ne mogu odviti
na transparentan način i u skladu s postojećim izbornim zakonodavstvom. Pitam vas zato što, a rekli ste da imate naravno namjeru izaći na parlamentarne izbore, što podrazumijeva da ćete pokriti sve izborne jedinice. Tu treba velika količina ljudi, tu treba dobra infrastruktura, kako samo stranke vjerojatno imaju. Težak je zadatak i pred vama i recimo pred Mislavom Kolakošćem, koji je također najavio identičan politički angažman. Dovoljno je vremena, da se svi koraci osmisle mudro, dovoljno je vremena da se ljudima pristupa na način da im se objasni mi nemamo zajednički cilj, samo to da dođemo na vlast prilikom sljedećih parlamentarnih izbora. Mi zapravo dijelimo zajedničku viziju. A vizija je ta da mijenjamo ne samo vlast, ne samo društvo, nego način na koji uopće naši građani sudjeluju u procesu donošenja odluka. Kako ćemo ih privući u to da u puno većoj mjeri participiraju, da ih se u puno većoj mjeri pita, da u puno većoj mjeri na jednostavnim pitanjima i sami preuzimaju odgovornost za to kako će naš život izgledati danas, sutra, u budućnosti. Što ćemo na kraju krajeva ostaviti sljedećoj generaciji? Težak je zadatak pred vama, ali vam svakako želim puno uspjeha i u budućem političkom radu, i u poslu, i u privatnom životu. Gospođo Orešković, hvala vam lijepo što ste bila gošća emisije Presjek. Hvala vam. Poštovani i poštovane, hvala i vama što ste i večeras bili uz nas. Za idući četvrtak u Presjeku najavljujem susret s predsjednikom HSS-a Krešom Beljakom. Lijep pozdrav, doviđenja.